U nogometnog idola govori dječak Tin, kapetan Vatrenih Luka Modrić ostvario mu je najveću želju. Hrvatske zastave preplavit će Rotterdam. U 5.14 danas nas je UEFA obavijestila da je pustila u prodaju dodatni kontingent ulaznica za finale. Mi smo o tome naravno odmah obavijestili naše navijače putem naših društvenih mreža, naravno i naše medije. I vjerujemo da će što više naših navijača uspjeti kupiti ulaznice tim putem, tako da ih možemo očekivati na finalnoj utakmici 20.000, ako bude sreće s ulaznicama i nešto više. Neki su se opremili na vrijeme. U privatnoj organizaciji, evo kolega kum je kupio karte, evo to se skriva, ne, ovoga, prije par mjeseci. Oni koji kreću zadnji čas ne trebaju računati na čarter letove. Razlozi su više struki, prije svega problem sa zračnom lukom u Amsterdamu i Rotterdamu, koje ima radno vrijeme do 22 sata, utakmica i dolazak na aerodrom neće biti prije 24 sata. Od Livna do Rotterdamu u kamperu sve za Vatrene, uvjereni su put je to do zlata. Prije nego što smo krenuli, napravili smo grupu koja se zove Idemo po zlato. To su očekivati. Mi smo mislili da će biti onaj finale, da ćemo doći u finale. Zato smo se spremili sa pivom, vinom, rakijom, hranom i svim. Vode. Vode smo nešto ponuli da moramo kavu napraviti. Za sreću, tu je potpisana zastava iz Rusije, a njihov sugrađanin ovog puta im je ostavio uspomenu na kamperu. Pred hotel hrvatskim igračima stižu navijači iz cijelog svijeta. Oh, you made a gift for him. Yes, for some good luck. Rafael je prošao više od 10.000 km samo da bi upoznao svog idola. I see Modric in hotel, so this is the best day of my life. I said to him, Luka, I'm sorry, I'm nervous because my hand is like this. And he say, no, no, be calm, come on, it's okay. Veću sreću nije mogao zamisliti ni 10-godišnji Tin. Prvo je izašao na teren sa svojim idolom. A idući dan, s pomoć zaklade FC Robinstein, hrvatski kapetan odvojio vrijeme za dječaka koji boluje od metaboličke bolesti zbog koje su mu transplantirani jetra i bubrezi. Najbolji dan na svijetu. Ja bi da je danas i uče bio. Ja ti bi da je danas i uče. Da možeš ponovo sve da doživiš, jel? Da. Da. To je bio jedan od najljepših dana u zadnjih 10 godina. Mislim da će nam ovo jako dugo ostati kao nešto pozitivno i u nekim teškim trenucima koji naravno opet dolaze. Crpit ćemo snagu iz ovoga. Uspomena bi u nedjelju, uvjereni su, uz reprezentativce na tronu mogla biti još ljepša.